hoće ovo bio tek testni, testna proba da se utvrdi tehnička staza, da li je uopće vožljiva. Pre dobra staza, super i najbolja publika na svijetu. S time što si išao, nisi čuo koliko su glasno navijali od, naravno, nevjerojatne buke tvojih, da, ja sam stručan za felge, tako da sigurno će biti još više buke, ali nije to sve što nam danas očekuje. Sjenad Grošić još priprema nekoliko tisuća trikova, ako se ne varam. Da, u 20.30 imamo jedan show tu. Budi ti tu, možete, budem trebao, stručnjaka za felge. Oću stručnjaka za felge, ovdje, molim vas, ja veliki aplauz, Sjenad Grošić kreće na 5, 4, 3, 2, 1, krećemo. Ivan, da li se čujemo? Čujemo se, Marija, sad je pitanje za publiku, jel se čuje publika? Jel se čuje glasba? Jeste li spremni za povijesni početak ove povijesne utrke? Druge po redu Red Bull Soulbox utrke u Hrvatskoj. Ne čujemo! Spremni smo ovdje, nevjerojatno! Spremni. Idemo onda u predstavljanje prvoga tima, oni su Domagoj, Sven i Zoran. Njihova navijačka skupina zove se Krdo, oni dolaze iz Vrbovca. Oni su došli ovdje da pokažu svoje kompetitivne gabarite i da odmjere intelektualne i mehaničarske vještine. Usput imaju i viši cilj, dame i gospodo, prosvjetljenje naroda o nedaćama nevjerojatno pametnih životinja koje život već dugo ne mazi. Oni ovu utrku žele završiti prije posla u ponedjeljak.